U najvećoj sportskoj dvorani u državi, Zagrebačkoj areni, održan je 22. Croatia Open, najjače i najveće međunarodno natjecanje u taekwondou. Sudjelovalo je 1109 natjecatelja iz 236 klubova iz 42 države svijeta. Glavni organizator ovog velikog sportskog događaja bio je Hrvatski taekwondo savez, koji je uložio veliki trud i napor da osigura maksimalne uvjete svim sudionicima turnira. Croatia Open je turnir G1 klase koji nosi bodove za svjetsku rang listu. Turnir je trajao 2 dana. U prvom danu su se natjecali seniori, a u drugom kadeti i juniori. Croatia Open 2016. godine je tradicionalni turnir već 22. godinu za redom i to je, ima status G1. Znači turnir koji je uvršten u svjetsku listu turnira, jedan je možda od najposjećenijih u ovom dijelu svijeta, jer evo, ove godine imamo 1109 prijavljenih natjecatelja iz 40 država. Obzirom da je ove godine bila olimpijada u naravi, poslije olimpijade uvijek dolazi do jednoga dileja i odgode, tako da bude uvijek nešto manje. Međutim, mi za razliku od možda nekih prijašnjih godina, ove godine imamo jako dobru posjećenost. Puno je sportaša, ali među tim sportašima ima i vrhunskih koji su i sa zadnjih olimpijskih igara osvojili zlatnu medalju. Tako je, ovdje nam je čast bila ugostiti aktualnog olimpijskog pobjednika u teškoj kategoriji, Radika Sajeva, Azerbejdžanca, koji je aktualni svjetski prvak, evropski prvak i osoba koja je jednostavno već legenda taekwondoa. Ali ne možemo i ne smijemo zaboraviti mi da hrvatski borci i hrvatski taekwondo je u vrhu svjetskog taekwondoa, tako da ne smijemo zanemariti ni hrvatske borce koji su evropski prvaci, doprvaci i osvajači medalja i tako. Veliki je i zahtjevan posao organizirati 1100 sportaša u 2 dana. Kako ste to uspjeli, pa nam recite malo nešto o tom. Ja sam novi tajnik Hrvatskog taekwondo saveza, tako da je ovo meni prvo iskustvo, tako da mogu pohvaliti svoje cure iz kancelarije koje to već rutinski odrađuju. Činjenica da ima puno posla, evo sinoć su u 2 sata završili pripremu svega toga, ali kad se hoće, kad postoji volje, postoji želje, ništa nije problem. Novo vodstvo Hrvatskog taekwondo saveza u budućem periodu ima zadatak pojačati rad s mlađim kategorijama i osigurati maksimalne uvjete za njihovo napredovanje kako na treninzima, tako na natjecanjima i turnirima. Imamo otežavajućih okolnosti, ja i gospodin Obilo koji smo preuzeli upravljanje ovim savezom, radili smo, napravili smo jednu analizu stanja, pa imamo jedan mali problem. Hrvatski taekwondo savez je amaterski sport, amaterski savez koji u 100%-tnom dijelu se financira iz proračuna. Tako da Hrvatski olimpijski odbor čak i ne financira ove uzraste kadetića i mlađih uzrasta. Naš cilj u sljedećem dvogodišnjem razdoblju je da kroz vlastite izvore sredstava, jer smatramo da to taekwondo zaslužuje, a niko se do sada nije na toj razini bavio kao nas dvojica, obzirom smo nas dvojica došli iz poslovnog svijeta, i mi ćemo sigurno nastojati da osiguramo, jer već imamo ozbiljne razgovore i već će se to vidjeti u narednoj godini, iskorak koji će nam omogućiti da i prema mlađem uzrastu krenemo puno kvalitetnije i da ih vodimo na sve službene evropske i svjetske turnire. Novoizabrani predsjednik Hrvatskog taekwondo saveza je gospodin Anto Nobilo, kojem je 22. Croatia Open prvi u ulozi predsjednika. Razgovarali smo s predsjednikom koji je sretan zbog dolaska velikog broja sportaša u Zagreb, te nam otkrio neke planove u budućem radu saveza i jednu ekskluzivnu vijest. Tradicija Croatia Open ove godine je skupila borce iz 42 zemlje. Dakle, to je malo svjetsko prvenstvo, preko 1100 natjecatelja, tako da je takva priredba bila moguća jedino u Zagrebačkoj areni. Zahvaljujući gradu Zagrebu koji nam je dao potporu, omogućio nam je da to napravimo u areni. Ovo izgleda tako lijepo i spektakularno i ova slika će otići u svijet preko svih ovih boraca iz 42 zemlje. Tako da sam na neki način zadovoljan što u prvoj godini od kad sam predsjednik da možemo raditi ovako velikoj dvorani. Međutim, ovo je samo početak, za iduću godinu ćemo obogatiti program. Naime, proširit ćemo i na ekipne borbe i u okviru toga ćemo napraviti
priredbu za publiku. Naime, ovaj format natjecanja koji sad vidite, gdje istovremeno na 13 borilišta se odvijaju borbe, od 8-9 ujutro do 8 na večer, neki 12 sati borbi, to nije moguće gledati. Dakle, to nije namijenjeno publici. Iduće godine, pored ovog formata, imat ćemo dvosatnu priredbu za publiku, koja će biti režirana i u visokom stilu. Pokušat ćemo da dovedemo i na male ekrane i to bi bile borbe između gradova Europe i svijeta, ekipe, dakle nešto slično kao što se radi u ekipnim sportovima, jer to je jedna disciplina koja nije toliko promovirana, a mi ćemo ju pokušati promovirati. Veliki broj natjecatelja, impresivna brojka od 1100 sportaša, daje i drugi značaj svemu ovome. Osim sportskog, ovo i turistički karakter ima. Upravo tako. Dakle, ovdje imate 1100 sportaša, ali postoji, ja ne imam podatke, ali nekoliko stotina trenera, službenih osoba, ima i pratilaca, navijača, roditelja. Dakle, na neki način smo napunili zagrebačke hotele. I razmišljam, ovisno ako dobijemo dozvolu Svjetske federacije, da ovaj turnir pomaknemo u adventsko doba. Naime, Zagreb je prošle godine proglašen kao najbolji grad u adventu. Ove godine navodno će biti još glamuroznije i spektakularnije, pa gledam da se i taekwondo priključi toj priči, pa kad je advent u Zagrebu, da i mi dovedemo jedno 2.500 ljudi preko taekwondo sporta. Gospodin Nobilo je u ranoj mladosti počeo trenirati taekwondo, u kojem je postigao odlične rezultate. Ja sam krenuo naravno s taekwondo i to je bilo 1968. godine. Tada smo krenuli sa taekwondom u Zagrebu i Karlovcu, to su prva dva grada, ja sam živio tada u Karlovcu i mi smo nulta generacija, tako se nazivamo, dakle oni koji smo počeli od početka. I preko nas nekoliko koji smo ostali dalje aktivni, svi danas koji rade u Hrvatskoj, u trećem, četvrtom, petom ili desetom koljenu su potakli od nas. Nažalost, nas je nekoliko umrlo, nekoliko nas je ostalo živim, ali to je ta prva generacija. Dakle, mi smo imali primarni zadatak širenje taekwondo sporta. U to doba je bilo malo natjecanja, ali bilo je puno treninga i puno demonstracija gdje smo pokazivali taekwondo. Ljudi nisu znali izgovoriti riječ taekwondo, a kamal nešto više o tome znati. Međutim, u tim okolnostima ja sam na prvim natjecanjima odmah učestvovao i prve medalje za tadašnju Jugoslaviju sam ja donio. Dakle, 1974. prvo svjetsko prvenstvo, ja sam svoju srebrnu medalju u Kanadi u Montrealu. 1975. prvo evropsko prvenstvo, ja sam osvojio zlatnu medalju i tako dalje. Zadnju medalju sam osvojio 2008. godine u Uzbekistanu kao veteran. Bio sam na veteranskom prvenstvu svijeta i postao sam prvak svijeta u težoj kategoriji za veterane i proglašen najboljim sportašem cijelog turnira. Taekwondo se u svijetu razvija neusporedivo brže nego u Hrvatskoj. Hrvatski taekwondo savez u tom smjeru ima neke planove koji se trebaju ostvariti. Razgovaramo u Zagrebu sa Sportskim savezom Zagreba da preorganiziramo rad u Zagrebu, da sve kvalitetne borce, muške i ženske, smjestimo u jednu dvoranu, to je dvorana 4 koja je Zagrebačkog sportskog saveza, i da tamo organiziramo zajedničke treninge za svu kvalitetu Zagreba, bez obzira iz kojeg kluba bi došlo. I onda bi pod imenom Zagreb Team ti borci nastupali na svim turnirima svijeta i od tuda bi stvarali reprezentativce. Strateški smo se odlučili da kao mala zemlja naša državna reprezentacija će imati, ja to zovem, dvije noge, dakle dva stupa. Jedan kvalitativni stup je Split, tamo je taekwondo klub Marjan, tamo su sestre Zaninović, Stasali i tako dalje, Toni Tomas je naš selektor reprezentacije seniorske i to je jedan stup za južni dio Hrvatske, a drugi stup bi trebao biti Zagreb. Nažalost, Zagreb je
razmrvljen u skoro 40 klubova, što je dobro za masovnost, ali loše za ovaj špic, za vrh, jer u borilačkom sportu morate imati sparring partnere. Morate imati podjednako dobre borce ako želite biti šampion. Onaj koji trči, vesla ili baca koplje, ne mora imati nikoga, nego trener i on mogu sami trenirati. Mi ne možemo. Dakle, moramo sve što je vrijedi u Zagrebu, seniora i starijih juniora, skupiti na jednom mjestu i to će biti onda drugi kvalitativni stup reprezentacije Hrvatske. Veliku podršku turniru dao je grad Zagreb na čelu s gradonačelnikom Milanom Bandićem, koji je otvorio ovaj veliki sportski spektakl. Poštovane sugrađanke i sugrađani, poštovani ljubitelji taekwondoa, dobrodošli na 20. Zagreb Croatia Open. Najzaslužniji ljudi da se ovo danas ovdje događa je Hrvatski taekwondo savez, vrijedni djelatnici na čelu sa Antonom Obilom, mojim prijateljem i čovjekom predsjednikom koji to uspješno vodi. Jedan veliki pljesak za njega. Pljesak za sve 42 zemlje i dobrodošli na 22. Croatia Open. Pljesak za sve naše prijatelje koji su pogodili grad Zagreb i 42 zemlje. Sa željom da se osjećate kao da ste doma i da ponesete najugodnije uspomene iz našeg prekrasnog grada u ovo predadventsko vrijeme. Želim natjecateljima puno uspjeha, neka pobjede najbolji, neka se čuvaju ozljeda, da prođe sve kako Bog se povjeda i proglašava 22. Zagreb Croatia Open u taekwondou. Živjeli! Na zadnjem kadetskom europskom prvenstvu Nika je osvojila zlatnu medalju te potvrdila svoju veliku klasu i kvalitetu. Novogodišnji Croatia Open također je došla s velikim ambicijama. Sada sam ovdje na Croatia Openu. Još se nisam borila, borit ću se za nekih 20 borbi i mislim da bi trebala biti dobra. Pripremala sam se za taj Croatia Open jako dugo, kao i za Europsko. Treninci su bili svaki dan sa trenerom i mojim prijateljima. Borili smo se, imali smo i treninge snage, brzine i toga sve. Od ovog turnira očekujem, ne moram očekivati zlato, već očekujem da ću dati sve od sebe i da ću se odlično boriti. Ovaj turnir za mene je zadnji turnir u kadetima i ovo je kao pozdrav sa kadetskim uzrastom i sa mojom kategorijom do 55. I nadam se da će ovaj pozdrav proći što bolje. U juniorima dolazim do starijih cura koje su i do 3 godine starije od mene, ali to ne bi trebao biti problem u sve treninge koje ćemo još odraditi. Nadam se da neće biti ozljeda i da će biti dobrih rezultata i dobrih borbi sa odličnim protivnicima. Na olimpijskim igrama u Brazilu bilo je puno naših natjecatelja, a također i sudaca. Imala sam tu priliku i čast sudjelovati kao sutkinja u Riju, između 30 u svijetu. I moram reći da je bila iznimno velika čast, iskustvo, emocije, sve na jednom mjestu i iznimno je bilo poseban osjećaj. Što je za vas značio odlazak u Rio, odnosno u Brazil, u smislu vašeg budućeg napredovanja? Pa ovako, sudjelovanje na olimpijskim igrama kao za natjecatelje, pa tako je i za suce u biti nekakva kruna karijere. Naravno, ne mogu reći, tu ima još puno za postići nekoliko i sljedećih olimpijskih igara, ali recimo da je ovo najviši rang što kao sudac može postići. Osim naravno još napredovanje kroz klase na internacionalnoj razini, gdje ima naravno još prostora. Moramo nešto reći i o pravilima taekwondou. Nedavno je bila jedna rasprava u Južnoj Koreji u Muži o pravilima koja bi trebala biti sljedeće godine. Pa nam recite nešto o tom. Pa ovako, s obzirom da na tom seminaru su sudjelovali u biti 30 najboljih trenera svijeta, bio je jedan brainstorming, odnosno velika radionica na kojoj su se raspravljali sve moguće ideje koje bi mogle pridonijeti. Odluci o tome što će se točno prihvatiti će biti sljedeći tjedan u Kanadi, u Barnabeju, na svjetskom prvenstvu juniorskom. Jedna od ovako najzanimljivijih pravila, ja bih rekla da je
Znači, u cilju uopće ovih novih pravila je dinamizacija, znači nekakva aktivnost, popularnost, dizanja borbe, znači kao same, atraktivnost. To je nekakav cilj koji svi želimo imati za Tokio 2020. Zato je to nekako i napravljena ta radionica. U cilju tome predloženo je nekoliko pravila, možda promjena trajanja borbe, da budu kraće i kraće pauze. Sa time onda borci imaju manje taktiziranja i više naglasak na atraktivnosti borbe, znači izmjena udaraca na taj način. Također detaljnije bi se definirala pravila oko kažnjivih radnji, što bi značilo da konzistencija i transparencija bi trebala biti jača u odlučivanju na licu mjesta. Suci na Croatia Openu došli su iz cijelog svijeta i svi hvale organizaciju koja je bila na vrlo visokom nivou. Pa Croatia Open u ovoj divnoj areni, ja mogu reći samo najbolje, sve je za sada poteklo u najboljem tijeku i to očekujem i do kraja. Došli su nam suci iz cijelog svijeta također kao i natjecatelji. Ono što ja mogu reći insight ovih nekakvih sudaca iz cijelog svijeta je da su jako zadovoljni sa organizacijom. Tijek borbe stvarno ide po planu. Petra iz Bjelovara je na taekwondo turnir u Zagreb došla s puno ambicija i u svojoj sportskoj kolekciji ima niz osvojenih turnira, a može se pohvaliti i kadetskom prvakinjom države. Taekwondo treniram 11 godina. Ovdje sam došla sa svojim klubom Fox. Moj najveći rezultat ove godine je odlazak na europsko prvenstvo. Za medalju sam izgubila, nažalost, nisam imala baš sreće. Osvojila sam plasman od 5. do 8. mjesta. Ove godine sam postala kadetska prvakinja države na G1 turniru u Srbiji u Beogradu. Osvojila sam prvo mjesto. Postala sam prvakinja Luxemburg Opena, to je također G1 turnir. Nadam se da ću na ovom Croatia Openu postići rezultat jer sam prošle godine bila treća i želim izgledati situaciju i postati još bolja. Splitski taekwondo klub Marijan je na turnir u Zagreb došao s velikim brojem natjecatelja i s pravom se može reći da je ovaj klub najkvalitetniji u državi s najviše osvojenih zlatnih medalja na turnirima i natjecanjima. Velika zasluga pripada njihovom treneru Toniju Tomasu, koji je ujedno i trener hrvatske taekwondo reprezentacije. Ja nisam predsjednik kluba zadnjih godinu dana, osnovao sam taj klub i 15 godina sam bio predsjednik, ali zadnjih godinu dana nisam predsjednik, trener jesam i radim tamo. Klub ima preko 1000 članova, radi na 10 lokacija i imamo intenciju da se dalje širimo i da budemo veći i bolji. Šta kazati, možda podatak da zadnjih 6 godina na Hrvatski taekwondo savez osvojio 63 europske, svjetske i olimpijske medalje u svim uzrasnim kategorijama, kadeta, juniora i seniora. Od te 63 medalje taekwondo klub Marijan osvojio je 32 medalje, znači više od 50% medalja. Najpoznatije sportašice su sestre Ana i Lucija Zanijović, a osim njih imamo i europskog vice prvaka seniorskog Tonija Kanajeta, imamo osvajačicu olimpijade mladih Ivanu Babić i niz drugih mladih sportaša koje vjerujem da ćete upoznati u godinama koje dolaze ispred nas. Vaši članovi su sigurno i ovdje prisutni. Koliko ima vaših članova? Starijih ovih seniora koji se danas bore, 7 ih je. A ovih mlađih kadeta, juniora, mislim 30 i nešto sportaša je došlo, jedan autobus. Tako da ima dosta sportaša, ima dosta mladih perspektivnih sportaša. Mi ćemo se truditi da radimo kako smo radili to i u minulom periodu, a u sportu je mjerilo je uspjeha i rezultat, tako da mi ćemo se truditi da rezultati budu ovakvi kako sam vam malo prije kazao. Dokaz vašeg kvalitetnog rada i predanosti taekwondo je poziv svjetske taekwondo federacije u Južnu Koreju, gdje ste izabrani među 30 najboljih svjetskih trenera, pa nam recite malo impresije s tog puta i boravka u Južnoj Koreji. Da, svjetska taekwondo federacija pozvala je 30 najboljih svjetskih trenera, želeći da čuju našu na neki način stranu priče i ono što bi mi promijenili u taekwondo i na koji način bi
tekvando trebao ići naprijed i šta bi se od pravila trebalo mijenjati i kompletna situacija unutar tekvandoa. Tamo sam boravio 7 dana, kazao sam ono što smatram da sam trebao kazati i sada će na glavnoj skupštini VTF-a na svjetskom juniorskom prvenstvu za 15 dana VTF će uzeti u obzir sve te stvari o kojima smo mi pričali i donit će neke nove odrednice za olimpijske igre Tokio 2020. Taekwondo klub Jastreb je prisutan skoro svim turnirima u Hrvatskoj, pa tako i na ovogodišnjem Croatia Openu ima svoje predstavnike. Ja sam Tin Malečić, dolazim iz Taekwondo kluba Jastreba iz Zagreba. Trener Taekwondo. Na ovom turniru Croatia Open vidim stvarno odlične borbe i borce. Ja sam trenutno odradio jednu borbu i kako je prošla, nadam se da mogu dobiti medalju, to ciljam. Bio sam na Europskom kadetskom prvenstvu u Rumunjskoj, u Bukureštu. Nažalost, izgubio sam medalju, borbu za medalju, ali nije mi to bilo to tako tužno, jer sam i dalje bio sretan što sam uopće išao na Europsko prvenstvo. Bilo mi jako drago kad su moji prijatelji iz reprezentacije osvojili medalje i stvarno svaka im čast zbog toga. Grad Karlovac je kolijevka tekvandoa i puno vrhunskih sportaša je iz grada s 4 rijeke. Svojim dolaskom na turnir u Zagreb, Ana želi ostaviti što bolji dojam i pokazati se u najboljem svjetlu. Moji najznačajniji rezultati su, znači, trostruka sam državna prvakinja i brončana sa Europskog prvenstva. Također sam osvajačica mnogobrojnih medalja na međunarodnim natjecanjima. Počela sam trenirati taekwondo prije 11 godina, kada je trener došao dijeliti letke u moj klub, u školu. Bila sam zainteresirana i htjela sam probati kako to je, kako to izgleda. I od prvoga dana mi se taj trening mi se svidio i upravo zbog toga sam odlučila nastaviti. I evo, to me dovelo do mnogobrojnih iskustva, obišla sam pola svijeta, puno sam toga naučila. Također me izgradio pod neki karakter. Pa što se tiče mojih borbi, moje borbe su dosta atraktivne, volim koristiti puno udaraca. Ne obaziram se na samo jednu nogu. Također komunikacija sa trenerom mi je odlična. On mi nije samo trener, već mi pomaže mnogo stvari. Također mi je prijatelj, tu me bodri u svim mogućim trenucima. A jedino što bih htjela promijeniti je manji broj ozljeda koje mi se dešavaju i koje me sputavaju prema još nekom većem cilju. Nika Barić je dobitnica nagrade Luka Ritz, koja se dodjeljuje učeniku koji je svojim djelovanjem iznimno pridonio afirmaciji ljudskih prava, toleranciji i međusobnom poštovanju, a posebno suzbijanju nasilja među mladima. Nika je uspješna sportašica, vrijedna, izvrsna učenica koja pomaže oboljeloj djeci nakon škole. Počela sam trenirati taekwondo prije 7 godina, kada je moj trener održao jednu demonstraciju u mojoj školi. Na treninzima sam stalno i imam treninge 5 puta dnevno uz odlaske u teretanu. Radim sve udarce uz prednju nogu. Radim s djecom s Down sindromom. To je sve pokrenuo moj trener. Osvojila sam ove godine nagradu Luka Ritz, nasilje i hrabrost. Jako sam ponosna na to, zato što sam jedna osnovna školka koja je osvojila ovu nagradu. Oni dolaze u naš klub na jedan trening, to je petkom. Trening im traje sat vremena. S njima preskačemo prepreke, igramo se, prolazimo kroz različite gusjenice, skačemo na trampolinu i razne dječje igre igramo. Iz najboljeg taekwondo kluba u našoj državi na turniru Zagreb došao je Paško, koji se odlično snašao ispred kamere i rekao nam nešto o sebi. Ja sam Paško Božić iz Splita, treniran u taekwondo klubu Marjan. Imam 14,5 godina, treniran od prvoga razreda, znači od kad sam ima 6,5-7 godina. Znači, ja nikad nisam mislio da ću ja ovako se uspješno baviti taekwondo, nego sam počeo trenirati čisto radi prijatelja. Ali eto, što sam više trenira i trenira, napredova sam i evo ove godine sam išao na Europsko prvenstvo kadetsko u Rumunjskoj, u Bukureštu. Tamo sam bio treći, nisam to očekivao, ali nada sam se da mogu. Prvu borbu sam se borio protiv predstavnika Moldavije, to sam pobjedio 15-1 na prekid. Drugu borbu protiv Njemca, to je bilo teže,
ali uspio sam pobijediti 3-0 i treću borbu protiv Rusa, to sam izgubio 5-0. Bija je jači, ali ono, potrudio sam, da sam sve od sebe. Mislim da sam mogao popraviti u toj borbi, mogao sam se bolje boriti, ali ono, šta je tu je, bitno je da je medalja tu. Evo sad je vamo Croatia Open, meni je ovo veliko natjecanje jer ipak jako ima preko 1000 natjecatelja iz cijelog svijeta, iz velikog dijela Europe. Ima jakih boraca i ovo će biti kao moću vidjeti gdje sam i kao kako stojim. Na treninzima je sve odlično, treneri su super, prijatelji u klubu su još bolji. U reprezentaciji ove godine sam upoznao mnogo ljudi, mnogo prijatelja, sa svima sam se odlično družio. Bilo mi je zabavno, na Europskom prvenstvu isto tako. Sada nakon ove godine idem u juniore gdje će biti malo teže jer su svi stariji od mene, ali još ću bolje trenirati da bi pokušao biti što bolji i još ostvarivati bolji uspjeh. Hrvatski tekvando je dostojno prezentiran na 22. Croatia Openu, osvojivši 11 medalja u seniorskom dijelu programa te zauzeo drugo mjesto u ukupnom poretku osvojenih odličija. Naravno, tu prednjači splitski tekvando klub Marijan koji je osvojio 8 medalja, što ovom klubu pak daje u ukupnom poretku sjajno 4. mjesto iza kineske, španjolske i srpske reprezentacije. U drugom dijelu turnira u kadetskoj i juniorskoj kategoriji Hrvatska je osvojila 54 medalje. Tome treba dodati da naša juniorska reprezentacija nije nastupila jer je na svjetskom prvenstvu u Kanadi. Velike čestitke Hrvatskom tekvando savezu, ostalim suradnicima, sportašima i roditeljima na odličnoj organizaciji ovog veličanstvenog sportskog spektakla u Zagrebačkoj areni. Poruka svih je, vidimo se sljedeće godine na 23. Croatia Openu. Završila je još jedna emisija Školske lige. Gledajte nas idući tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. Do tada pozdravlja vas ekipa Školske lige.